U malom mjestu Šumber, unutar općine Sveta Nedelja, nalazi se farma Drijade, poznata po svojim prirodnim ljepotama i održivom pristupu poljoprivredi. Iako se prvenstveno bavi uzgojem koza, nađu se tu i kokoši, konji pa i vijetnamske svinje, stvarajući tako harmoničan suživot različitih životinjskih vrsta. Nedaleko od farme uređuje se i staza Boksitna pruga, koja će uskoro postati novo mjesto za sve ljubitelje prirode i rekreativce. Lijepi pozdrav, dragi gledatelji! Ja sam Iva Pavletić-Crnić, a vi gledate novu epizodu televizije Sveta Nedelja, Nedešćina. Farma Drijade u Šumberu nije samo poljoprivredno gospodarstvo, već i mjesto koje promiče održivi turizam i važnost očuvanja okoliša. Gospođo Hela, recite nam, kako je ova farma nastala? Pa farma je nastala u principu na zemlji mog djeda, koju su mi stavile mama i teta. I ja sam tu dopeljala prvih 25 koza i tako započela sa farmom. Teren je bio jako zapušten i zarasao kad sam došla i pomalo sam to stado širila i trenutno imamo oko 150 životinja u štali, plus naravno još druge vrste životinja, imamo i konje, i svinjice vijetnamske, i kokice, i patke, i pure. Zanimljivo je da svaka od tih životinja ima i svoje ime. Svi dobiju svoje ime, nekako ga zasluže, ajmo tako reći, jer se nešto dogodi što nas podsjeti na nekoga, tako da imaju gotovo sve životinje imaju imena. Kako ste krenuli s ovim? Jeste li se i prije bavili poljoprivredom? Ja sam rođena u Rijeci, u gradu, živjela sam u Zagrebu više godina i nakon toga sam se preselila kod Mavrovića na Eko centar Mavrović u Sloboštinu, u Slavoniju, kod Požege i u biti tamo su krenula moja nekakva prva konkretnija poljoprivredna iskustva. Iako sam i prije toga sam se bavila eko vrtlarenjima, biološkom poljoprivredom u nekim manjim količinama i tamo sam osjetila prvi put malo to konkretnije što znači živjeti u prirodi i na selu. Osim što se brinete oko farme i životinja, bavite se i proizvodnjom mliječnih proizvoda, jaja i komposta. Puno je to posla. Kako zapravo izgleda jedan vaš tipičan dan ovdje na farmi? Pa nijedan dan nije tipičan jer je svaki dan drukčiji, ali na farmi ima regularnih poslova kao što je odlazak na ispaše sa životinjama, hranjenje, davanje vode, njega, eventualno liječenje i briga za bolesne i nemoćne životinje. Uz to imamo i periode kada imamo intenzivne radove kao što je košnja i čim napravi bolje vrijeme počet ćemo sa sezonom košnje jer moramo spremiti jako veliku količinu sjena da bi se prehranili zimi kada nemamo ispaše. U samoj blizini ove jedinstvene farme nekad se nalazila Boksitna pruga, a ova će dionica uskoro postati zanimljiva rekreativcima. Recite nam nešto o njoj. Evo, turistička zajednica općine Sveta Nedelja sustavno ulaže već nekoliko godina u svoju outdoor ponudu. S obzirom da se nalazimo tako na, bimo mi rekli, jednom platovu, imamo odlične predispozicije za razvoj outdoor turizma, osobito znači je tu riječ o pješačkim i biciklističkim stazama. Sama ta Boksitna pruga, odnosno pješačka staza Boksitna pruga nekako je baš došla, bimo rekli, od naših mještana, ideja i znači ljudi koji na ovom području žive. O njoj se već nekoliko godina govorilo i evo ove godine smo napokon dobili financijska sredstva da to realiziramo, zahvaljujući znači Fondu za nerazvijena područja i općini Sveta Nedelja koji sufinanciraju projekt Nedelja Outdoor. Ova se staza oslanja na našu povijesnu baštinu, s obzirom da je Labinština bila poznata po znači rudarskoj industriji, a područje Martinačić, odnosno ovaj dio Šumbera je bio baš bogat boksitnim nalazištima. Onda se 1925. sagradila ova boksitna pruga, uskotračna pruga koja je prolazila znači od Šumbera pa sve do Plomina, imala je čak nekih 15 kilometara. Evo, mi smo odlučili napraviti jednu kružnu stazu da na neki način uključimo ne samo dio ove boksitne pruge, nego i naše lokalne agroturizme i vinare. Tako da će posjetitelji koji dođu moći i degustirati lokalne proizvode, osim što će moći šetati ovim prekrasnim prirodnim pejzažem. Cijela ova zamisao predstavlja savršen primjer kako se može spojiti ljubav prema prirodi, očuvanje okoliša i održivi turizam, pružajući jedinstveno iskustvo za sve posjetitelje ovog komadića istarskog raja.